Gospodin se Marija, dragi gledatelji televizije Zapad, dragi vjernici, danas na Veliku Gospu 15. kolovoza crkva slavi uznesenje blažene djevice Marije. I u današnjoj liturgiji čitat će se sljedeći ulomak iz Evanđelja po Luki. U one dane usta Marija i pohiti u gorje u grad Judin. Uđe u Zaharijinu kuću i pozdravi Elizabetu. Čim Elizabeta začu Marijin pozdrav, zaigra joj čedo u utrobi. I napuni se Elizabeta duha svetoga i povika iz svega glasa. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Ta otkuda meni da mi dođe majka gospodina mojega? Gledaj samo, tek što mi do ušiju doprije glas pozdrava tvojega, zaigra mi od radosti čedo u utrobi. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rečeno od gospodina. Tada Marija reče, veliča duša moja gospodina, klikće duh moj u Bogu mome spasitelju. Što pogleda na neznatno službenice svoje, oca će me evo svinara šta izvati blaženom. Jer velika mi dijela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišljene, silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim. Spomenu se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Marija osta s Elizabetom oko 3 mjeseca, a onda se vrati kući. Riječ gospodnja. Evo, braćo i sestre, danas na svetkovinu uznesenja blažene djevice Marije, zapravo teško si uopće možemo i predočiti što mi to danas slavimo. Iako u svim narodima, u svim religijama, nebo se zamišlja kao nešto, to je spasenje ili raj, kao nešto vertikalno, kao nešto što je, nas nadilazi, nešto što je gore. I tako i mi samo i u kršćanstvu zamišljamo uznesenje kao neki uzlazak sa ove zemlje nekud u nebesa. No kako to točno je? Nećemo biti previše doslovni ili materialistički nastrojeni kao što je onaj ruski kozmonaut kada je prvi puta otišao u orbitu Zemlje i kada je se vratio, pa je rekao da nije gore vidio nikakvoga Boga. Dakako, nije nebo na nekom planetu ili na nekom 5., 6., 7. nebu, nego to je slikovit prikaz one onostranosti. Jednom su jednoga francuskoga filozofa, nobelovca, ali i kršćanina, pitali kako to da vi koji ste kritičan i suvremen čovjek, intelektualac, možete istodobno kao kršćanin vjerovati u tako nešto apsurdno kao što je život posle smrti. Kako sebi tako nešto uopće zamišljate? Njegov odgovor je bio, kaže, uopće sebi to ne pokušavam zamisliti. Prepuštam Bogu način na koji će svoje vjernike iznenaditi. Evo, to je jedan možda dobar pristup, da svaka naša predodžba, imaginacija je prilično nedostatna. Iz toga je ovo možda dobar stav da dopustimo da Gospod nas iznenadi sa onim što je pripremio, a kako već samo Evanđelje kaže, što Božje, što ljudsko oko nije vidjelo, ni uho nije čulo. Jedan njemački poznati znanstvenik Marx Horkheimer jednom je rekao, ako ne bi postojao Bog i nada u uskrsnuće on kraj smrti, tada u konačnici ne bi postojala ni pravednost za sve žrtve ljudske povijesti zla. On kao znanstvenik, kao filozof, govori da uskrsnuće, da vječni život, da raj je zapravo minimum zahtjeva za pravednošću. I onda isto ga možemo čitati i ovaj gospin Marijin hvalospjev kada kaže gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Jer tek tada u vječnosti će se postići ispunjenje zahtjeva za pravednošću. I zato nemoguće je da
vječnost ne postoji, nemoguće je da neke stvari ostanu nedorečene i nepravedne. Bog je Bog pravedni i Bog dobri, koji nagrađuje svaku žrtvu, svaku nevinu žrtvu i svaku žrtvu iz ljubavi. Stoga, braćo i sestre, Gospa koja je današnji dan slavio njezino uznesenje, vjerujemo da nas čeka sa darovima koje ne možemo ni zamisliti. Stoga, trudimo se vjerovati u pobjedu dobra, vjerovati u dobroga Boga i vjerovati u život vječni. Neka bude tako